pozdrav svima, sve vas srdačno pozdravljam. Evo, prvi radni dan, prva vlada odrađena, primopredaja obavljena i sad nakon ove presice se vraćamo u ministarstvo i počinjemo operativno rad, provoditi politike koje smo proklamirali, politiku vlade, program vlade i posvetiti se boljitku hrvatskih građana općenito, a na način da pomognemo hrvatskom gospodarstvu, industriji i svim granama koje ćemo međuresorno morati surađivati da svim hrvatskim građanima bude puno bolje. Vidio sam u medijima da su me nazvali i veseli ministar, što mi je drago, ali ja ću evo ovaj svoj mandat posvetiti da hrvatski građani budu veseliji, da bude prosperitet veći i da bolje žive u Hrvatskoj, da ne moraju odlaziti, da pače da se vrate u Hrvatsku i da ju zajedno gradimo, da bude puno bolja i uvijek trebamo težiti da stvari budu bolje nego su trenutno i to je moj životni moto. Pa 15 minuta nakon primopredaje sam došao tu na vladu, tako da evo, bit će vremena i za to, i za kadrovsku politiku, i ustrojavanje ministarstva. Polako, moramo odrazgovarati sa svima, priopćiti i tim ljudima s kojima razgovaramo, kakve su pozicije dogovorene, s čime raspolažemo. Treba sad pogledati prvo unutarnju strukturu, organizaciju ministarstva. Evo, dozvolite da mi je prvi radni dan. Spomenuli ste program vlade malo čas. Čini se nekako da DP možda nije najbolje prošao u svemu tome, da se iščite program vlade, reći će mnogi, to je kao neki copy-paste HDZ-ovog programa. Malo je to tu onoga što ste zapravo htjeli, najavljivali da tu mora biti. Je li to zbog toga što je većina toga u sporazumu koji nismo vidjeli, ili kako ste prošli, što vam se čini? Pa ja mislim da smo dobro prošli. Mislim da je i velik dio to sad, ne znam tko je izašao s podacima, 3%, 97%, to nije točno. Veliki dio našeg programa je i u programu vlade i u koalicijskom sporazumu, ali gledajte, mi započinjemo suradnju s punim povjerenjem, dogovorili smo koordinacije i operativno rješavanje svih problema na tjednom nivou, tako da, gledajte, život teče i mi moramo svakodnevno se prilagođavati svim tim problemima, rješavanju, implementaciji naših programa, tako da tjedno ćemo se usuglašavati, koordinirati i implementirati te politike. Koja je vaša motivacija kao jednog odvjetnika da uđe u ovaj veliki, važan resor? Pa gledajte, prije svega, to može zvučiti kao floskula, ali vjerujte mi da iskreno i nije, jer velika je čast biti ministar u hrvatskoj vladi. Ja dolazim iz jednog malog mjesta iz Hercegovine, završio sam tamo osnovnu srednju školu, karijeru poslovnu sam proveo tu u Zagrebu, ostvario se kao odvjetnik i izazov je i velika čast. Danas je najavljeno donošenje operativnog programa za nacionalne manjine u idućih 60 dana. Kako će to u konačnici se odraziti na financiranje prilika novosti? Pa evo, dopustite da završimo taj proces pa ćete sve vidjeti. Nismo još to konkretno ništa po tom pitanju radili. Ne. Pa nema tu puno savjeta, gledajte, šta imate, to stavite u imovinsku karticu, prikažete i to je to. Pa slažem se, ali gledajte, ja kao odvjetnik sam pomagao do sada u ispunjavanju tih, imam iskustva oko toga, tako da mislim da neće biti problem. Pa u zakonskom roku. To je točno i vidite, malo su te imovinske kartice dosta složene za ispuniti, jer vi se morate staviti i ulogu, ajmo reći, sudskog vještaka, procjenitelja, pa nekom nešto vrijedi, imate više cijena kako zakon o obveznim odnosima definira, za nekoga je nešto afekciona cijena i puno više mu vrijedi nego je tržišna vrijednost. Prema tome... Pa, kažem, to je sad, ja mislim da je bitnije da se navede šta se sve ima ili posjeduje,
a onda tržište određuje cijene i to je volatilno, to može oscilirati, a vi imate u to navedeno u ovoj imovinskoj kartici, pa stručnjaci postoje koji procjenjuju vrijednost. Koliko plaća ćemo biti kao ministru? Pa ne isplaćuju se unaprijed, tako da sačekat ćemo da sjedne na račun pa ćemo vidjeti. Dobro, što je po vama neka minimalna plaća za tako? Pa gledajte, to ćemo vidjeti, ne bih sad ja konkretno o tome, obzirom da su i kolege ranije već ste im postavljali i ta pitanja i da će se radi na usklađenju i rastu plaća, ne samo ministrima, nego unutar cijelog državnog sektora, da se mora pratiti i inflacija i povećanje troškova, tako da evo, vidjet ćemo. Vama sve jedno. Ja se sjećam, nedavno je kolega Penava na presici, kad je predstavljao vas kao ministra, rekao da ste vi namireni. Mislim da je taj izraz koristio. Pa mislim da nije taj izraz koristio, ali nije, ne može vam biti sve jedno. Mislim, opće troškove, život ne morate servisirati, zadovoljavati, raditi. Mislim da će biti to ok. Evo, kad smo kod životnih troškova, dijelom će kod vas u resoru biti inflacija, odnosno oni važni čimbenici inflacije. Ministar se sad hvalio turizmom, to u Hrvatskoj uvijek znači podizanje inflacije. Vi ste govorili o industriji, može li Hrvatska tu napraviti zaokret u strukturi gospodarstva? Vi o tom uopće ste počeli razmišljati, smatrate li to važnim, da ta potrošnja njenog dio BDP upada, da raste udio industrije, ili je to izgubljena bitka? Pa da ne mislim da se može napraviti taj zaokret, ne bi bio tu. Mislim da trebamo raditi, to je ono što sam cijelo vrijeme do sad komunicirao, na povećanju industrijskog udjela u bruto domaćem proizvodu, a pogotovo na djelatnostima koje imaju veliki bruto dodanu vrijednost udjela u tome, to je proizvodnja hrane, prerađivačka industrija itd. Danas imamo u sektoru proizvođačke industrije puno više međunarodno nerazmjenjivih dobara koji se proizvode u Hrvatskoj nego međunarodno razmjenjivih, omjer je negdje 70-30. Trebamo raditi i jačati hrvatsko gospodarstvo da bude konkurentno na europskom i cijelom međunarodnom tržištu, to jest povećavati udio međunarodno razmjenjivih dobara. Ali kako to mislite napraviti ako meni, evo, država kaže da mi se puno isplativije bavi rentom, najmom, turizmom, nego industrijom, da se sad hoću baviti nekakvim biznisom? Dakle, planirate li tu i nekakve možda porezne promjene? Apsolutno, i porezne promjene, rasterećenja i administrativne prije svega, olakšanje svih vrsta poslovanja u gospodarstvu, ali ne trebamo sad u korelaciju dovoditi turizam, mi trebamo biti i podrška tom turizmu i što više primijeniti, znači, iz našeg gospodarstva, industrije, stvari u hrvatskom turizmu koji je isto vrhunski kanal za plasiranje proizvoda iz naše proizvodnje. Znači, na našem predivnom Jadranu godišnje boravi oko 20 milijuna turista. To je ogromno tržište. Samo trebamo naći taj put sukladno svim pravilima Europske unije kako da hrvatski proizvodi što više završavaju u hrvatskom turizmu i budu konkurentni na vanjskim tržištima. Sad je ministar rekao da je turizam u 5 mjeseci otišao 10%, da se je objavio prošli mjesec podatke da je u 3 mjeseca industrijska proizvodnja, pogotovo prerađivačka prehrambena, pala 5,7. Dakle, očito to ide u raskorak, povratka nema. Pa ne vjerujem da nema povratka, zato smo tu da napravimo tu tranziciju i da jačamo i cijelo vrijeme naglašavam da je povećanje udjela industrije u bruto domaćem proizvodu jedan od glavnih ciljeva kojim ću se baviti u ovom resoru. U energetici isto tako postoje politike koje ćemo provoditi, to je energetska neovisnost prije svega, energetska tranzicija, smanjenje udjela fosilnih goriva u proizvodnji struje i uopće u korištenju energije u Hrvatskoj i težit ćemo tome sukladno politikama Europske unije i našim da postanemo klimatski neutralan kontinent kako je to definirano u razdoblju do 2030. 2050. godine u odnosu na 1990. Da će se sva
svaka vaša prijedlog odluka gledati kroz prizmu povezanosti Domovinskog pokreta s gospodinom? Pa ne bojim. Da se bojim, ne bi se prihvatio ovoga. Ja ću stručno i zajedno sa svim svojim suradnicima i stručnim službama napraviti sve što je potrebno. Mislim da ne treba bježati ni od kakve odgovornosti. Tu smo da preuzimamo odgovornost, donosimo odluke i omogućavamo gospodarstvu da ide što većom brzinom prema naprijed. Jeste li možda s njima razgovarali o energetici? S kim? S gospodinom Budnicom. Ne, nisam nikad s njim razgovarao vezano za energetiku, ništa. Sreli smo se u prolazu, pozdravili i nismo imali nikada nikakvih razgovora. Obitelj ne možete birati, to vam Bog da. Ali ne vidim zašto bi bio, mislim, do sad sam već objasnio da je ta poduzeće nastalo kada sam ja imao 14 godina. Te udjele sam naslijedio. Tako da, gledajte, i prenio ih dalje. Nikada do sad... Nikada nisam do sada operativno sudjelovao niti radio bilo šta vezano u tom poduzeću. A kako je bio... Kupuje li ta tvrtka proizvod koji od tvrtki koje su pod vašim nadzorom? Kupuje kao i na drugim međunarodnim tržištima. Pa oni imaju... Pa ja ne vodim tvrtke operativno. To tvrtke i uprave trebaju odlučivati na svojim tijelima i donosi odluke, ali hoćete reći da je bolje da kupuju negdje drugo izvan Hrvatske nego u... Ne, ja neću ništa reći, pitam vas koja je vaša pozicija tu. Koja je ta tvrtka koji možda odine? Možda, to su... Da ili ne? Pa ne znam koliko mogu izlaziti s tim, znate, ja sam bio do sad navikao u odvjetništvu da vam je sve odvjetnička tajna, to je poslovna tajna, ali mislim, da, više nema, slažem se. Ali postoje poslovne tajne u tim poduzećima, tko su dobavljači, tko su kupci, ali ja ću odgovoriti konkretno, nije mi problem. Kupuje, da, između ostalog i od INE, kao i na drugim, vjerojatno, međunarodnim svjetskim tržištima gdje vide da su bolje cijene. Dobro, onda ćete morati biti ekstremno oprezni. Apsolutno, ali ja kažem, te udjele sam prenio, nikada nisam tu operativno ništa radio, tako da ne vidim uopće prostora sukoba interesa. Ako može samo kratko, rad nedjeljom, vama je okej ovako? Pa je, mi se zalažemo da ljudi nedjeljom provode vrijeme sa svojom obitelji i ostavljena je ta mogućnost tih nedjelja koje su zbog turističke sezone i mogućnosti pružanja tih usluga na Jadranu, tih nedjelja da se mogu raditi. Mislim da to za sad jako, jako dobro funkcionira. Vlada je pokušala 4 godine otkupiti udio u INI od MOL-a. Mislite li da se ne treba ipak još od toga odustati, ako će s druge strane biti bolje i da bi bilo vrijedno imati INU u državnom vlasništvu? Mislim da nikada od dobrih stvari ne treba odustajati. Ali da bi vam dao precizan odgovor, morat ćemo sačekati i napraviti analize dodatne koje će nam ukazati u kojem pravcu bi se trebali postaviti u realizaciji tog problema. Hvala vam lijepo.